Pozdrav svima. Evo, došli smo do nove metode iz De Bonovog tečaja razmišljanja koja se može primijeniti u prometnoj kulturi i sigurnosti. Riječ je o alatu ADI koji je skraćenica za slaganje, neslaganje i nevažno, koji se koristi kad želimo usporediti dvije mape u kojima bi se, znači dvije područja u kojima bi se mogli uraditi ono što od tih aktivnosti se podudara ili slaže, ono što je potpuno različito ili ne slaže ili ono što je u potpunosti nevažno za određen problem ili određenu problematiku. Ja sam za ovu vježbu dao primjer usporedbe svojeg stalnog radnog mjesta i mojeg rada pri predavanju na visokoj školi. Kako to izgleda? Znači, u radu u poduzeću imam 8-satno radno vrijeme, dok mi je predavanje vezano semestralno s kolegiji. Tu je dosta veliko neslaganje, odnosno različito je, jer prednost se daje ipak stalnom poslu i stalnom izvoru prihoda. Kad je u pitanju ujednačenost posla, onda je to u poduzeću uhodano, postoje procesi, dok je u školi svaka godina neki novi izazov zbog toga što se upoznaju novi studenti i radi se na poboljšanju samog kolegija kako bi bio svrsishodniji za studente i kako bi dobili što više novog znanja, što znači da je nekako je ugodnije, zahtjevnije i bolje raditi sa novim izazovima nego svakodnevno jedno te isto. Iskustvo u radu postoji i u jednom i u drugome, istina u poduzeću imam skoro 30, a ovdje 6 godina, ali ne mogu reći da nemam iskustva u radu u jednom i drugome. Stalna primanja i primanja ove su broj sati nastave, znači to je neslaganje, odnosno različiti su pogledi, ipak je potrebno imati stalna primanja u današnje vrijeme. Kad je u pitanju stručna sprema koju imam, zanemarivo ju koristim u radu u poduzeću, dok je rad na predavanjima vezan uz znanstveno-istraživački pristup, odnosno moje zvanje doktora znanosti i ugodnije raditi kad radim u okviru svojeg spreme, nego kad radim nešto što je na razini recimo srednje stručne spreme. Odmah to podrazumijeva ovo sljedeće, manje stručnog rada u poduzećima, dok se na predavanjima fokusira baš na stručnim predmetima i obrađuju se teme iz stručnih područja rada, bolje raditi u struci, ono što smo se već i školovali. I na kraju još sam stavio kao primjer radno mjesto u poduzeću u blizini vlaka, što je prikladno jer mi je lakše doći na posao iz posla, dok je škola na drugom kraju grada i predavanja su popodne, pa kad se ide na predavanje velika špica i gužva, a opet popodne ako idem javnim prijevozom nema se ni dovoljno broja tramvaja ni vlakova za povratak.